Peasov sine Filoktete, budi bez straha i počuj što ću ti reći. A ja se bojim. Zlo me i prije snašlo tvoje rječitosti kad sam povjerovao tvojim riječima. Zar ne može čovjek promijeniti svoje mišljenje? Riječi! Iste kao kad si mi otimao ovaj luk. Riječi na oči istinite, a u sebi kobne. Sada sigurno ne. Htio bi čuti što si odlučio. Ostati ovdje i snositi svoju zlu kob ili otputovati s nama. Prestani da govori više. Uzaludno je sve što bi mogao reći. Tako si dakle odlučio. Čvršće nego mogu to iskazati. Pusti me da trpim što mi je trpjeti. I sjeti se dijete obećanja kojeg si mi dao. Da ćeš me dijete vratiti domu mom. Učini mi to i ne odugovlači. Troje mi više ne spominji. S nje dosta jadikova i plataka. Kad hoćeš, otputujmo. Kako ću je izbjeći prijekorima Hejaca? Ne uznemiruj se stoga. A što ako opustoše moju zemlju? Tamo ću biti ja. A kako ćeš mi ti pomoći? Strijelama Heraklovim spriječit ću ih da se približe tvojoj domovini. Dođi nakon što si pozdravio ovo tlo. Još ne, Peasov sine, prije nek čuješ moje riječi. Samom sebi reci da uši tvoje čuju Heraklov glas. Oči tvoje ga vide. Ovdje sam zbog tebe. I napustiv nebeske dvore, dolazim da ti otkrijem Zeusove nacrte i zadržim te na putu kojim si krenuo. Počuj sada moje riječi. Ponajprije sjetit ću te udesa svog, muka što otrpjeh i kojima prođoh, prije nek postigoh besmrtnu slavu koju gledaš. Znaj, i ti ćeš isto propatiti. A kad iz patnji iziđeš, slavan ćeš život steći. Kreni s tim čovjekom k Trojanskom gradu. Najprije prestaće tvoja boljetica. Zatim junaštvom svojim prvakom ćeš biti zvan u vojsci. Parisa, začetnika vaših zala, ubićeš strijelama mojim. Troju ćeš uzeti. Dio od plijena koji dobiješ za nagradu svoga junaštva kući ćeš poslati svojoj Peasu, ocu svom, na visoravan Ete, u svoj zavičaj. Naprotiv, dio od plijena koji dobiješ od vojske, spomen na moj luk, položi na moju lomaču. Tebi pak, Ahilejev sine, ovaj naputak dajem. Bez njega nećeš zauzeti Trojansku ravan, ni on bez tebe, nego kao dva lava što zajedno pođu, oboje bdijte, on nad tobom, ti nad njim. Ja sa svoje strane poslaću u Ili Asklepija da te izliječi od bolesti. Po drugi put Ili mora pasti pod mojim strijelama. Mislite i na ovo. Osvojivši Trojansku zemlju,
iskažite poštovanje bogovima, jer sve ostalo otac Zeus uzgrednim smatra. Pobožnost ne umire sa smrtnicima, bili živi ili mrtvi. Ona ne propada. O ti koji nosiš poželjne glase, ti koji se javljaš nakon dugo vremena, nepokoran neću se pokazati riječima tvojim. Odluci tvojoj priklanjam se i ja. Zbogom pećino, dugo sklonište moje. I vi nimfe rosnih livada, i ti gromki udarče valova o rt, gdje mi je često brdo Hermes vraćalo odjek mojih jadikovki dok bijah u nevoljama. Sad vas napuštam, a nikada ni povjerovati nisam mogao da će do toga doći. Zbogom, Tlelemna, daj da me plovidba vodi onamo kamo me vode i velika suđenica i savjet prijatelja i onaj Bog pred kojim sagiba se sve, a čiji nalog ispunja se ovdje. Nikog drugog ne znam među ljudima, o nikog nisam čuo niti vidje, da je stiga tako strašna kom kao ovog tu čovjeka. Nikom ne nanese zla, nikog ne orobi, a umiraše ovdje nezasluženom smrću. Kako je mogao podnositi takovo življenje, ispunjeno suzama, nikom ne bijaše kad mu je krv puna crvi curila iz rane, na nozi mučenoj strašnim bolima. Danas je konačno sreo izdana plemenita